Predsjednik Davorko Vidović zatražio od premijera javno da pošalje zahtjev za suglasnost u skladu s onim što piše u poslovniku Vlade Republike Hrvatske i što piše u Ustavu Republike Hrvatske. To nije samo jedan papirić i to nije samo komad koji će premijer potpisati. Tu se radi o puno dubljoj stvari. Dakle, tu se radi i o komunikaciji između dva brda, radi se o razgovoru i tako dalje. Mi se očito sad nalazimo praktički u ustavnoj krizi. Možemo o tome šutjeti ili možemo to sebi priznati. Kao rješenje za izlazak iz te ustavne krize, u našem ustavu su predviđeni određeni elementi, određene institucije koje mogu u tome itekako pomoći. Te institucije su Vijeće za nacionalnu sigurnost i Vijeće za obranu. Ne razumijem zbog čega premijer tvrdoglavo odbiva i inzistira na svom stavu. Dakle, njegova odgovornost nije njegov stav, njegova odgovornost je međunarodni ugled i politika Republike Hrvatske. I to je teška riječ. U današnje vrijeme to je izuzetno teška riječ. Prema tome, mi kao drugi, najveći klub, a najveći oporbeni klub u Hrvatskom saboru, tražimo od premijera i predsjednika Republike da sazovu Vijeće za obranu, jer Vijeće za obranu u opisu svog posla ima između ostaloga, osim donošenja strateških dokumenata koji se tiču obrane, ima isto tako i donošenje odluka koji se tiču međunarodnog angažmana oružanih snaga Republike Hrvatske. Mislimo da je to institucija gdje može doći do razgovora, gdje i jedan i drugi trebaju svoj ego staviti pod tapet u interesu puno većeg cilja. A taj puno veći cilj su građani Republike Hrvatske, ugled Republike Hrvatske. Ovako, ovo dalje nema smisla, jer jednostavno put kojim smo mi sad krenuli pravi od nas u očima međunarodne zajednice redikuloznu državu. U ozbiljnim državama se uopće ne raspravlja o tome. Dakle, pomoć Ukrajini, ne pomoć Ukrajini nije uopće tema. Tamo gdje se države odluče za pomoć, dogovore se premijer, predsjednik i njihove institucije vlasti kako je već složeno, i to ide bez ikakvih problema. Ovdje imamo ozbiljan problem jer kažem, ovdje se ne radi samo o tome da li jedan papirić došao ili nije došao. Ovo je misija koja je puno ozbiljnija nego bilo koja misija u kojoj smo do sad bili angažirani, koja je se odvija i trebala bi se odviti u drugačijim međunarodnim okolnostima sa drugačijim implikacijama na kraju krajeva na položaj Republike Hrvatske. I stvarno bi bilo u redu da i jedan i drugi, dakle i predsjednik Republike i predsjednik Vlade, napokon sjednu i razgovaraju. Ne zanimaju me njihovi osobni odnosi, oni se ne moraju voljeti, naime ne moraju se grliti, ništa od toga ne moraju raditi. Trebaju samo sjesti i razgovarati u interesu građana ove zemlje. I to njih ultimativno traži. Hvala vam lijepo.